Dobrodošli majstori u novi video. Ja kada sam čitao ove zakone zaista sam se ismijao. Ne znam da li su oni istiniti, ali su zaista ludi. Prije samog početka videa ne bi previše da duljim, jednostavno najbolje što možete učiniti za moj kanal ako želite podijeliti ovaj video sa svojim prijateljima. A sada da krenemo. U Oklahomi vas mogu uhapsiti ako pravite grimase pred psom. U Južnoj Karolini je kažnjivo tući svoju suprugu ispred suda nedjeljom. U New Yorku kazna za skakanje sa zgrada je smrt. U Londonu je zabranjeno umrijeti u zgradi parlamenta. U Teksasu ne smijete prijetiti osobi sa praznim pištoljem. U Montani kažnjivo je pocijepati telefonski imenik napola. U Kentuckiju ne smijete nositi kornete za sladoled u džepu. U Marylandu ne smijete povesti lava u bioskop. U Teksasu morate javiti policiji da ćete uraditi krivično djelo 24 sata ranije. U Singapuru ne smijete žvakati žvakaće gume. I to bi bilo to za ovih zaista 10 presmiješnih zakona. Ako želite i drugi dio, ostavite like da bi ja vidio da se to vama sviđa i da vam je smiješno. A do sljedećeg videa budite mi dobri i uživajte u ostatku svoga života.